Dobar vam dan u vijestima Slavonsko-brodske televizije. Prošli tjedan naši prometni policajci evidentirali su ukupno 420 prekršaja. Naravno, najveći broj njih iz domene 4 vodeće ubojice u prometu. Alkohol je ponovo došao u fokus policijskih službenika. Prošli tjedan ukupno je zaustavljeno 37 alkoholiziranih vozača, a njih čak 11 prilikom još jedne preventivno-represivne akcije provedene za vikend sa subote na nedjelju. Također veći broj vozača u pijanom stanju zaustavljen je na novogradičkom području. Novogradički policijski službenici su u petak, dakle 3. ožujka, oko 22 sata u Novoj Gradiški kontrolirali osobni automobil kojim je upravljao 39-godišnjak. Izvršenim alkotestiranjem je utvrđeno da isti upravlja pod utjecajem alkohola od 1,57 promila. Također, novogradiški policajci su, dakle, u subotu, 4. ožujka, oko 2 sata i 30 minuta, također u Novoj Gradiški, kontrolirali vozilo i vozača u dobi od 53 godine, za kojeg su također utvrdili da upravlja pod utjecajem alkohola od 1,69 promila. Na burzi rada u Brodsko-posavskoj županiji trenutno se traži 8 učitelja i 4 kuharice. Uz njih za funkcioniranje osnovnih i srednjih škola neizostavni su domari, spremačice i drugo tehničko osoblje. Stalne novosti koje se uvode u školstvo povećavaju potrebu upravo za ovim kadrovima. Zbog uvođenja besplatnih obroka za sve od početka ovog polugodišta traži se sve više kuhara. No pitanje je hoće li ih naći, biti kuhar u školi i nije na vrhu popisa željenih zanimanja. Prosječna neto plaća je tek oko 700 eura, pa se profesionalci radi odlučuju za druge opcije. Slično i s drugim osobljem bez kojega škole ne mogu. Tete spremačice koje svako jutro u 6 sati moraju doći, naložiti vatru, pobrinuti se, naveče doći, prekontrolirati, moraju pokositi tijekom proljetnih i ljetnih mjeseci okoli škole, a ministarstvo na neki način nema razumijevanja za njihovu satnicu, tako da je ta satnica teta spremačice na područnim školama izuzetno mala i bojim se da odlaskom starijih teta u mirovinu ćemo imati veliki problem pronalaska novih teta i spremačica, jer nažalost niko ne prihvaća tako malu satnicu, a toliko veliku obvezu. Stipendisti Zaklade Požeške biskupije za pomoć učenicima i studentima okupili su se u Požegi na korizmenom susretu. Uvodno ih je pozdravila voditeljica zaklade Katarina Pavulić, a potom se studentima i srednjoškolcima obratio požeški biskup Anton Škvorčević. Uz ostalo kazao je kako biskupija svojim pomaganjem nastoji pristupiti mladim ljudima cjelovito. Stipendistica Irena Mladić zahvalila je požeškoj biskupiji što podupire mlade u njihovom učeničkom i studentskom, ali i kršćanskom hodu. Napustiti sebe, otvoriti se za drugoga, živjeti za drugoga, to je zapravo konkretna ljubav. I u tom je zapravo tajna čovjekovog cjelovitog postojanja na ovoj zemlji, ali i u vječnosti. Već 3. godinu zaredom primam stipendiju Požeške biskupije, koja izrazito pomaže meni i mojoj obitelji financijski, s obzirom da stipendija pokriva troškove mog smještaja. Osim te financijske pomoći, biskupija naglašava važnost i duhovne dimenzije, te zbog toga organizira sastanke stipendista i ove susrete, kako bi pokazala važnost zajedništva. I zbog toga smo vrlo zahvalni ocu biskupu i na financijskoj i na duhovnoj pomoći koju nam pruža. Treću godinu za redom Ultra Maraton Klub Mazator bio je domaćin prvenstva Hrvatske u cestovnom trčanju na 150 km. Ovo natjecanje održalo se u sklopu 6. polojske ultre, koja se je prijašnjih godina trčala s vremenskim ograničenjima od 6 i 12 sati. Za razliku od prijašnjih godina, ove se godine uz 100 trčalo i na 50 km prvenstvo Hrvatske, tako da su na jednom natjecanju održana dva državna prvenstva. Uz prvenstvo Hrvatske bodovalo se i za prvenstvo Bosne i Hercegovine, dok je lijepo i ugodno vrijeme uz Plavarsku ulicu privuklo 215 trkača iz Hrvatske te okolnih zemalja,
koji su se natjecali na 150 km te u štafetama na istim dionicama. Kod muškaraca na 100 km slavio je Zagrepčanin Goran Murić ispred Brođanina Dejana Radanca, dok je u ženskoj konkurenciji na 100 km do pobjede došla Mirjana Šimek-Bilić, članica Zagrebačkog Sljemena. Na 50 km prvi je u cilj ušao Kristijan Rubinić iz Jastrebarskog, dok je kod žena najbolja na 50 km bila bivša splitska košarkašica Nataša Šustić. Ja bi naglasak uvijek tu stavljao na ono zašto i zbog čega mi trčimo i zašto smo zapravo ovdje. Evo, samo ću se sjetiti Ronalde zbog Kovačevi, zbog koje smo počeli ovu priču. I ova priča je danas i dalje to isto, samo u malo nekim drugim širim dimenzijama. I ta priča koju ja sad pričam se širi. Jako puno ljudi to zna i na to smo izuzetno ponosni. Do kraja dana očekuje nas promjenjivo oblačno vrijeme, a lokalno još može pasti vrlo malo kiše. Vjetar slab i umjeren jugozapadni i južni, najviša dnevna temperatura između 10 i 15 Celzijevih stupnjeva. Toliko u današnjem pregledu vijesti. Hvala vam na pozornosti. Ostanite i dalje uz program Slavonsko-brodske televizije. Doviđenja.